Kako se još naziva književnost i što znači ta riječ? Knjiga, književnost, pjesma, pjesništvo, slovo, literatura, ljepota, beletristika, stvaralačka djelatnost ljudskoga duha ostvarena u jeziku, to je književnost. Što je književni tekst? Po čemu se razlikuje od znanstvenih, povijesnih, filozofskih, publicističkih i drugih neknjiževnih tekstova? Književni tekst je oponašanje, izražavanje, simbolični oblik, jezična umjetnost, oblik komunikacije. Prikazivanje stvarnosti sredstvima umjetnosti. Aristotel, filozof iz 4. stoljeća prije Krista, rekao je: važnije nego da je istinita pjesnička priča treba biti sastavljena tako da učini mogućim i ono što je u životu i prirodi nemoguće. Izražavanje svojih osjećaja, misli i doživljaja na osnovi podražaja izvanjskoga svijeta jezičnim sredstvima. Pisac je postao glavna zvijezda književnosti 19. i 20. stoljeća. Književnik može stvarati, prenositi simbole važne za neku zajednicu, ali isto tako može stvarati vlastite. Simbolička preoblika stvarnosti odvija se u jeziku, mitu, religiji, umjetnosti i znanosti. Po čemu se jezik književnog teksta razlikuje od prirodnog jezika, to jest jezika kojim inače govorimo i pišemo? Književnost je umjetnost koja oblikuje jezik i u kojoj je riječ ne samo sredstvo izražavanja, već i sredstvo oblikovanja. Koje su odlike književnog diskursa? Književni tekst na osobiti je način organizirana i oblikovana jezična poruka potpuno dovršenog diskursa. Književnost kao oblik komunikacije. Oduvijek se knjige pišu da bi se čitale. Oduvijek se pisci čak i neposredno obraćaju svojim čitateljima, iako ih obično samo zamišljaju. U suvremenom promišljanju naravi književnosti sve se više upućuje na njezinu dijalogičnost. Za proučavanje književnosti zadužena je znanost o književnosti. Njezine su 3 grane: teorija književnosti, povijest književnosti i književna kritika. Prva grana znanosti o književnosti i teorija književnosti bavi se pojmom, podrijetlom i primanjem književnosti, njezinim odnosom s drugim umjetnostima, usustavljuje književne rodove i vrste, te proučava stilska izražena sredstva, stihove i strofe. Druga grana znanosti o književnosti i povijest književnosti obuhvaća kronološki pregled razvoja književnosti te usustavljuje taj pregled u književne epohe, razdoblja i književne pravce. Treća grana znanosti o književnosti i književna kritika bavi se objektivnim ili znanstvenim proučavanjem književnosti te subjektivnom ili književnom procjenom. Književnost možemo razmatrati prema različitim kriterijima. Jedan od njih je medij prenošenja po kojemu može biti usmena i pisana, po obliku, u stihu i prozi, po autorstvu, autorska ili kolektivna, po vremenu nastanka, po namjeni za djecu i odrasle, po jeziku hrvatska i engleska. I za kraj završit ćemo riječima Rolana Bartha o djelu ili tekstu. Djelo možemo vidjeti u knjižarama, u ispitnim katalozima, a tekst je proces prikazivanja. On govori po nekim pravilima ili protiv njih. Djelo se može držati rukom, tekst je sadržan u jeziku. On postoji samo u pokretu govora. Započnite dijalog s književnikom i književnim tekstom u Odiseji koji se zove Čitanje književnosti.